Gospodine, slavimo Te i molimo Te, proslavi se sada u svojoj riječi. To molimo u ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Izvolite sjesti. Kao što vidite, vratio sam se sa krajnjeg juga. Ove zemlje je zapravo krajnji jug je južni pol, ali iz Južne Afrike, iz grada Cape Towna, koji se nalazi na rtu Dobre nade. A mi znamo ko je jedina hrid i pjevali smo u drugoj pjesmi, jedina hrid Dobre nade, to je Isus Krist. Hvala vam, braćo i sestre, za molitve. Ali Bog mi je svjedok i ja sam za vas molio. Nisam vas zaboravio. I što reći doli da vas volim. Divno je biti u svijetu, divno je vidjeti što Bog čini, divno je susresti druge ljude, druge kulture, vidjeti druga iskustva, ali najljepše je kad se ima gdje vratiti. A mi nismo beskućnici. Mi imamo Oca nebeskog i njegov dom je naš dom. I gdje god se ljudi sastaju njegovo ime, tamo je zapravo i naš dom. Ja vam neću sada puno govoriti o trećem Lozanskom kongresu. On je doista bio povijestan, jer nikad do sada nije se okupilo toliko ljudi iz toliko zemalja, zahvaljujući suvremenim tehnologijama, i mnogi koji nisu bili tamo su to mogli pratiti, čak i ovdje na ETF-u. Koliko znam je u petak bio izravan prijenos iz Cape Towna. O tome ću napisati, već sam napisao zapravo jedan članak za izvore, pa ćete tamo moći to pročitati. A ja ću se samo, dok budem propovijedao, nekoliko navrata osvrnuti što se to tamo događalo. Na današnji dan, 31. listopada, prije 493 godine, i sad oni koji znaju dobro matematiku odmah će izračunati da je to bilo 1517. jedan redovnik, augustinijanac, Martin Luther, odlučio je započeti raspravu o reformi crkve na jedan nama danas čudan, a tada uobičajeni način. Naime, on je na jednom listu papira iznio svojih 95 teza o kojima je htio raspravljati i zakucao ih na vrata župne zgrade u njemačkom gradu Wittenbergu. Iako su reformu zahtijevali mnogi prije Martina Lutera, tako da već u ranom srednjem vijeku je to zahtijevao Benedikt, koji je utemeljio monaštvo, a neki kažu da je zapravo utemeljitelj Europe, ili u kasnom srednjem vijeku Franjo Asiški, ili Valtežani, Lolardi i neposredni Luterovi prethodnici Husiti, Luterov pokušaj poprimio je drugačije oblike zbog podrške plemstva koje je njekalo zapravo papensku vlast. I budući dakle da je reformacija od 16. stoljeća usko povezana sa željom za gospodarsko-političkim promjenama, nije čudo da je taj događaj izazvao niz društvenih nemira, nažalost. Jedan od njih poznatiji je takozvana Bartolomejska noć u Francuskoj, kad je došlo do pokolja hugenota, ali još gore imamo i 30-godišnji rat koji je završio 1648. godine. Što se pak tiče reformacijske teologije, ona se najčešće onako sumarizira, sažima u takozvane sole, pa se govori o sola scriptura, samo pismo. I tu, braćo i sestre, htio bi reći da ne koristite u svojoj apologiji, u svojoj raspravi, u svom navještanju Isusa Krista olako te sumarizacije. To su, dakle, teološke sažete izreke koji u sebi nose puno toga, puno više nego što doslovno prijevod tih riječi znači. Sola scriptura je bilo nastojanje za takozvanom dehelenizacijom, čišćenjem teologije od grčke filozofije. Kakvi su posljedice toga, neka povjesničari teologije crkve prosuđuju, ali evo, to je jedno od prvih načela, prvih sola i molim vas, dakle, nemojte koristiti te izraze kada želite drugima navješati evanđelje. Pustimo ono što je teologija teolozima, jer su konteksti i teologije koje se kriju iza tih izreka puno složenije nego što ih mi
poznamo. Drugo načelo, druga sola je sola fide, samo vjerom se spašava. Treće, sola gracia, samo milost. I tu mi često zastajemo i kažemo to su tri najvažnije sole, tri najvažnija teološka načela reformacije, ali još su dva. Solus Christus ili solo Cristo, samo Krist, i soli Deo Gloria, samo Bogu slava. Povijest reforme crkve, dakako, i čuli smo to od brata Gorana u uvodu, nije stala s reformacijom. Štoviše, jedno od temeljnih načela reformacijske teologije jest ecclesia semper reformanda est, a to znači crkva je crkva koja se neprestano reformira. Ako u crkvi ima duh, onda je crkva doista to. Jedna zajednica ljudi koja se neprestano reformira. I budući da je reformacija proces, a ne samo povijesni događaj, zanimljivo je da je krajem 19. i početkom 20. stoljeća došlo do pojave pentekosno-karizmatskog gibanja. A domašaj i rast tih duhovskih gibanja s kraja 19. početka 20. stoljeća je takav da je jedan crkveni povjesničar to nazvao najvećom duhovnom revolucijom našeg doba, naše suvremenosti. To je duhovno gibanje dovelo do niza svjetskih misijskih konferencija. Iako je i prije bilo, dakle sredinom 19. stoljeća, jedna od najpoznatijih takvih svjetskih misijskih konferencija dogodila se prije 100 godina u Škotskoj, u Edinburgu, dakle 1910. godine. I ta konferencija, u tome se slažu crkveni povjesničari, potaknula je dva važna gibanja. Prvo, obnovljena potreba za evangelizacijom svijeta. I drugo, usko povezano s tom prvom potrebom, ekumenska gibanja. Jer duh koji je nadahnio i obnovio želju crkve za evangelizacijom svijeta jest i duh koji ujedinjuje. Kako navještati Krista ako smo razdijeljeni? Razdijeljenost je sablazan svijetu i normalno, prirodno je da duh koji potiče da navještamo radosnu vijest jest i onaj duh koji okuplja raspršeno, koji nas skuplja u jedno. Zanimljivo je da su upravo dva velikana ekumenskog gibanja prije toga, tamo u 16. i 17. stoljeću, potekla upravo iz ovih područja. I to nije bez razloga, jer mi se nalazimo na jednom rascjepu između Bizanta i Rima, istoka i zapada. To su Marko Antun de Dominis, jedan splitski nadbiskup koji je za vrijeme reformacije otišao u Englesku, priključio se reformaciji, ali budući da je tražio izlaze sjedinjenja, prognali su ga i reformatori, a kasnije posthumno i spaljen u procesu inkvizicije, dakle kad je već bio mrtav, na glasovitom trgu Campio de Fiore u Rimu. A drugi je Juraj Križanić, također iz ovih područja, koji je nastojao izgraditi mostove između istoka i zapada. Marko Antun de Dominis se nastojao izgraditi mostove između zapada i zapada, reformacije, protestantizma i katolicizma, a Juraj Križanić između istoka i zapada, pravoslavnog i katoličkog svijeta. Malo mi znamo o njima, ali su bili zasigurno veliki i Božji ljudi. Iz duhovnog gibanja s kraja 19. i početkom 20.